toliko često čujemo, ali nerijetko izgovorimo kako uvijek nastojimo biti najbolja verzija sebe, jer samo tako možemo rasti kao pojedinci, kao kolege, pa čak i kao kompanije. A onda dođu neka malo teža vremena i pokaže se ko to zaista misli, ko se ponaša u skladu sa riječima, a ko se samo razmeće istima. U ovo vrijeme globalnog problema pandemije koronavirusa brojni dobri ljudi, ali i društveno odgovorne firme, angažovale su se da pomognu onima kojima je pomoć potrebna. Govoreći o firmama koje su u našoj zemlji u vrijeme koronavirusa ispoljile određeni stepen društvene odgovornosti, nemoguće je zaobići firmu Ratan Sedija koja je priskočila u pomoć MUP-u i Domu zdravlja Gradačac. Mi na telefonskoj liniji imamo jednog od vlasnika pomenute firme, gospodina Merceda Mehića. Gospodine Mehiću, lijep pozdrav. Pozdrav vama u studiju i svim slušateljima. Evo, ja sam spomenula da ste priskočili u pomoć MUP-u i Domu zdravlja Gradačac. Konkretno, postavili ste trijažni punkt ispred Doma zdravlja Gradačac, postavili ste tunel za dezinfekciju, također tunel za dezinfekciju ispred MUP-a. Ali evo, da ne pričam ja o tome, recite nam vi nešto o ovoj, da je tako nazovemo, donaciji. Imao sam poziv od doktora iz Doma zdravlja da pita imamo kakvo rješenje za objekat, trijažni punkt, gdje bi prvi taj pregled bio pacijenata koji dolaze do nas. Došao sam da vidim u čemu se radi i odmah sam predložio ovaj naš sistem što radi na trendi. To se njima svidjelo i postavili smo jako dobro ispalo. Praktično najbolje rješenje. Kad smo smontirali to, onda sam vidio da bi tu mogli postaviti ovaj sistem za hlađenje, što mi koristimo za hlađenje terasa, da bi to mogao automatski se dezinfikovati. I predložio sam im i to i to se njima svidjelo i postavili smo, jako dobro funkcioniše, praktičan je. Nema, jer jako puno ljudi ulazi toku dana u objekat, tako da oni to vremenski ne bi mogli stići, možda 400-500 ljudi prolazi, a ovo se pokazao sigurno idealno za to. Onda nakon toga smo postavili još jedan u MUP-u i dodatno smo još jedan tunel postavili ispred Doma zdravlja. Tako znači da smo postavili tu dva tunela i jedan trijažni objekat. Evo, nevezano za ovu donaciju, da vas pitam kakva je situacija u vašoj firmi. Ako se ne varam, vi ste izvozno orijentisani, izvozili ste u Njemačku, Francusku, Švicarsku itd. Sada je sve to stalo. Kakva je situacija kada su u pitanju zaposleni u vašoj firmi? Pa vidite, sve je stalo, imali smo narudžbi, od prije to trenutno sad radimo smanjenim kapacitetom, ne znamo koliko će ovo trajati. Znači sad izvoz je stalo u regionu i širom Europe, od Švedske, Italije, Njemačke, Austrije, nigdje se ništa sad ne izvozi. Zanadati se da će se ova situacija čim prije smiriti pa da ćemo se svi vratiti nekim svojim normalnim životima, a do tada svi moramo biti odgovorni, evo učiti i na vašem primjeru kako možemo priskočiti u pomoć, kako možemo u ovom trenutku biti od koristi onima koji su zaista na prvoj liniji, a to su prije svega zdravstveni radnici, zatim pripadnici MUP-a itd. da svi damo svoj doprinos kako bi se ovo što prije riješilo, a prije svega da budemo odgovorni i prema sebi i prema drugima. Gospodine Mehiću, hvala vam puno i za ovu hvale vrijednu gestu i naravno za izdvojeno vrijeme i za ovaj razgovor, ako imate još nešto za kraj poručiti. Pa vidite, ovako, hvala i vama, ne znam šta bi drugo trebao postupiti nego tako uraditi. Ako sam već mogao uraditi takav objekat, a nemaju uslova nikakvi, ove definitivno rješenje. Znači, jer cilj je da taj virus ne uđe u dom zdravlja. I sad na tom objektu su oni napravili sad, znači kancelariju, prvi taj prijem pacijenta, znači. Suština je toga, znači ako sam već mogu uraditi, zašto ne? I htio bih hvala vam još jednom i da napomenem, mnoge sisteme za hlađenje terasa sad u regionu su postavili ljudi. Sad samo nek pregledaju ovo, to svi mogu napraviti sad. To bi mogli svi domovi zavljati, ali stvarno je praktično. Znači samo skinuti bilo gdje sistem, postaviti, smontirati kroz jedan tunel, ubaciti dezinfekcijno sredstvo i to je to. Upravo tako, jer ovo je trenutak da pokažemo kako želimo i nastojimo uvijek biti najbolja verzija sebe, kako to zaista možemo, i evo, umjesto proizvoda koji će zadovoljiti formu, da gradimo priče koje će imati značaj, priče koje će biti podsjetnik da uvijek idemo dalje i da uvijek pokušavamo bolje, da ništa nije nemoguće i da granice ne postoje i da čak i iz onih najtežih situacija možemo izvući nešto dobro, a ako je nešto dobro proizašlo iz svega ovoga, to su svi ovi dobri ljudi koji se trude da pripomognu gdje god mogu. Hvala vam još jednom i svako dobro. Hvala i vama.